Bitcoin, to je prva tema s kojom otvaramo ovaj video, a onda nastavljamo sa čak 15 tema iz kripto svijeta. Ostanite do kraja, izdvojite ovih par minuta, biti će jako zanimljivo. Zašto krećem sa Bitcoinom? Zato jer je sada subota, imamo još sutra nedjelju, zatvaramo tjedan i mogao bi se dogoditi jedan zanimljiv detalj koji se nije dogodio cijelu prošlu godinu cijelu prošlu godinu, niti jednom Bitcoin nije spojio četiri tjedna zaredom u zelenom i to se čini mi se događa prvi puta nakon dosta, dosta vremena. Kao što vidite potrebno je još da izdrži danas da izdrži danas i sutra i imamo jednu jako zanimljivu situaciju. Da li će to biti okidač za jednu eksploziju, za, ja zaista ne znam. Međutim, ono što je meni isto ovdje jako zanimljivo kad je Bitcoin u pitanju, stavit ćemo ovdje a, po satima, stavit ćemo po satima, čisto da vidite jednu situaciju. Pogledajte vi ovdje 23.000 po satima kako ovo stoji doslovno kao jedna ravna crta. Bilo je puno govora jučer da će se da će biti jako puno volatilnosti, da se može dogoditi da eksplodira gore na 24 25000 tisuća, da padne dolje na 14-15-16. Ništa od toga se nije dogodilo. Ništa nije šokiralo tržište, jedna doslovno stabilizacija miruje, miruje i miruje. Međutim, kad pogledamo to ovako, kad pogledamo kako su ove eksplozije išle, ne možemo, a da si ne postavimo pitanje, nakon ovog tu mirovanja gdje je mirovao oko 16 i nešto pa eksplodirao na 20 000, pa opet mirovao, mirovao, mirovao pa eksplodirao na 23 tisuće i opet stabilizacija ne možemo se, a ne zapitati, da li je ta iduća stepenica, ovaj ovdje skok koji bi se možda mogao dogoditi. Biti će jako zanimljivo, danas je subota, u trenutku ovog snimanja videa je 28. sječnja. Jako puno zanimljivih podataka, biti će sljedeći tjedan o američkom gospodarstvu. Doći ćemo i do te teme, i možda bi to mogao biti okidač za jedan novi val optimizma. Vidjet ćemo što će se događati sa Bitcoinom, mi idemo na iduću temu. Ja sam danas ovu informaciju već stavio kao vijest na Instagram kanal Kripto Teme, tako da ako još niste zapratite Kripto Teme na Instagramu, svaki dan će biti i nekoliko vijesti zanimljivih tamo. Trudit ću se da ne budu iste vijesti i ovdje i na Instagramu, barem 90% da bude sve različito, međutim ovu sam stavio i tamo stake.com to je jedan od najvećih svjetskih kriptokazina, pazite, kriptokazina, i oni su odlučili uložiti čak 100 milijuna dolara u F1 momčad Alfa Romeo. Strašno veliko partnerstvo, znači, strašno veliko partnerstvo. Oni se ne boje. Oni ne misle da je kripto u padu, da je kripto nešto što će propasti. Jer pazite, ako padne kripto, ako padnu cijene kripta, ako se dogodi depresija na kripto tržištu, pas će i njima prometi oni su očito dobro procijenili da im se isplati sada uložiti ali pazite to je kripto kockarnica oni ovise o ljudima iz kripto svijeta kripto zajednica oni su odlučili upucati 100 milijuna dolara u jedno ovako partnerstvo. Tako da je moje mišljenje da je ovo zaista jedna lijepa vijest za još jednu dozu optimizma. Idemo dalje. Ne znam da li ste čuli za Azuki. Azuki je jedan od najpopularnijih NFT projekata. Pazite što se njima dogodilo. Opet prevara koja se dogodila i prije par dana, sad se dogodila i njima. Znači, hakiran im je nalog, Nalog je hakiran, neko je objavio poziv da izbacuju novi projekt i tako dalje. Znate koliko je šteta nastala? Korisnici su oštećeni za 750 tisuća dolara. Onako, u šutu odjednom. Tako i kad negdje vidite da se dogodilo neko mintanje, ako ste u NFT priči, nemojte se zaljetati, imate vremena, pogotovo ono, po, polako. Ajmo vidjeti, ajmo istražiti, ajmo pronjuškat, ajmo sa svih strana sagledat. Šteta da bilo, ko zato je bio samo malo, malo brzoplet, izgubi svoj novac. A mi idemo dalje, idemo u Ameriku, idemo u Pensilvaniju. Što se to dogodilo u Pensilvaniji? Prvi put tamo jedna mining kompanija za majnanje Bitcoina otvorila je novo postrojenje i cijela energija koja će dolaziti, cijela sva ta potrebna struja za majnanje za sva ta računala dolazit će od nuklearne elektrane. A što je u trendu? Što se pretražuje? Što ljudi najviše traže? Nekada je i to indikator da možete dobro procijeniti u kojem smjeru će high pići, da se na vrijeme ukrcate kad krene ono još neka veća navala pa da onda i vi iskoristite taj rast, da uzmete 10, 20, 30, 50%, prodate, pozdravite se, izađete iz projekta. Evo jedna jako zanimljiva lista CoinGecko od 21. do 27. ovoga, naravno, najtraženiji Aptos, Aptos koji je postao doslovno hit projekt, međutim ima i Aptos mnoge zamke, već smo prolazili to, proći ćemo i još. Inače, nisam hejter Aptosa uopće, znači svima vama želim da idete puta sto ako ste u ovom projektu i zdravi bili pa vidjeli, međutim, samo sam oprezan, oprezan i oprezan nakon toliko godina u ovome i ne bi volio da neko napravi kiks, pa ma, bolje vam je izbjeć 10 projekata od kojih će svi eksplodirati u nebo i malo će vam biti žao pa neke kvalitetne i prave, nego da uhvatite 5-6 takvih i poginete na dva, jer na ta dva na kojima ste poginuli platit ćete cijenu za sve one s kojima ste napravili velike stvari. Tako da, budite oprezni. Što se još tu traži? Od, za ove neke nisam nikad ni čuo. Evo ga na broju 6, Phantom. Imam dosta u Phantomu. Phantom je u ovom trenutku u mojih top 4. U mojih top 4, ne favorita, nego u mojih top 4 koje držim okoličini količini i snazi, tako da lijepo ga vidjeti ovdje. Što tu imamo još? Veracity, VRA, ve, vera. znači prvih 15, ima tek vamo Tek na drugoj strani, tamo od 15. do 30. mjesta, sramežljivo se pojavljuju ovi neki popularni i poznatiji Ethereum, Polygon, Bitcoin. Meni je ovo jako zanimljiva sada vijest, u Americi je to izašlo jučer, prekriče, sad se samo o tome priča. Znači, Amerikanci žele zabraniti, ne kažem Amerikanci kao građani, državljani, nego politika, znači ljudi koji vladaju Amerikom, oni žele da se donese zabrana njihovim mirovinskim fondovima da ulažu novac u kriptovalute u kripto projekte i tako dalje jer je to previše riskantno jer je to um, ono veliki rizik kažu oni ne žele da novac od budućih umirovljenika ti fondovi raspoređuju u kriptovalute jer to može propasti već sutra da bi bilo dobro da to ulažu negdje drugdje Ovdje imamo jedan dobar primjer sa Balkana. Mislim, Amerikanci su amateri za ove naše i zato želim na jedan humorističan način vam prikazati kako naši mirovinski fondovi ulažu novac, a onda se bacamo na iduće teme. Znači, ovdje u Hrvatskoj, Obavezan mirovinski fond, to vam je ono kad ste zaposleni, svaki mjesec vam vašem poslo, vaš poslodavac je prisiljen da plati za vas mirovinsko, zdravstveno i sve žive obaveze i onih nekoliko stotina nameta, ali sad smo mirovinsko. I onda sav taj novac ide u mirovinski fond i onda tamo ti ljudi koji upravljaju sa tim fondom, oni odlučuju gdje će se novac za vaše buduće mirovine, za vašu starost ulagati. I onda oni to ulažu svuku da po cijelom svijetu razno razne projekte i onda oni to kao trebaju op op oplođavati još da bi onda zaradili za vašu mirovinu, jel tako? Ali svaki mjesec uredno u njihov fond dolaze od svih poslodavaca i dalje sredstva. E, taj fond je recimo samo na jednom ulaganju u zadnjih nekoliko godina izgubio, pazite sada u brojku, prešli smo na eure pa ću reći u eurima, 26 milijuna eura. Oni su uložili 26 milijuna eura u Agrokor, Agrokor kleknuo, čao bao. Da su uložili u Bitcoin, možda bi bilo puno bolje. Ali dobro, ne trebaju nama 8 milijardi ljudi u svijetu da uđu u kriptovalute. 400, 500, 600 milijona još ljudi da uđe. Imamo eksploziju, da niste svjesni kakva se može dogoditi. I moram napomenuti, prije dva dana sam rekao, pa idemo odmah dalje. Samo od 6. mjeseca u najvećoj krizi do 12. prošle godine 85 milijona ljudi je ušlo u kripto i ne prestaju ulaziti. Idemo dalje malo do Cardana. Dan Gabardelo, jedan od najvećih fanova Cardana, jedan od najvećih youtubera, kad je Cardano u pitanju rekao jedan jako zanimljiv podatak. Vratimo se na prošli bull run. Vratimo se na situaciju kada je cijelo tržište eksplodiralo i sada market cap Ethereum je na nekih 600-700 milijardi dolara. Kako veliko zvuči, ali tako? 600-700 milijardi. Da bi Cardano napravio sa sadašnje pozicije gdje se sad nalazi, x30, pazite, mi pričamo o x30, od ovog sad trenutka 30 i nešto centi cijena kardana, ako bi kardana otišao puta 30, market cap od kardana ne bi trebao biti veći od 400 milijardi dolara. Pazite, kako zvuči puno 400 milijardi, je li tako? Nevjerojatno puno zvuči. A jedan Ethereum je još nekoliko stotina bio preko. Kardano Cardano je bio na 90 i nešto milijardi u prošlom bull runu. Tako da, ali pazite, ja uvijek volim stati na loptu. Nemojmo hvatati te puta, tisuća puta, osamsto. Ja, ja, uvijek volim uhvatiti puta, dva puta, tri, presjeć, prodat, i pobjeći iz projekta i tražiti neki idući. Ali to je samo moje, moja neka politika, kao i sve na ovom kanalu je samo moje osobno mišljenje. Ništa nije financijski savjet, tako da molim vas uvijek to tako i shvatite. Mi idemo dalje, jedan jako zanimljiv podatak. Gaming voleti u 2022. godini narasli su za čak 60%. Nije loše. Znamo da je najveća ekspanzija gaminga bila u koroni eksplozija doslovno. Ja osobno još nisam ušao u gaming projekte. Nije isključeno da neću. Međutim, u ovom trenutku nisam u niti jednom. Međutim, transakcije u svim tim voletima vezane za gaming u 2022. su se povećale za 37% za razliku od godinu prije 2021. Tako da dosta optimizma za gaming. Idemo sad malo do Amerike. Pojavila se vijest o kojoj svi živi pišu, a to je da roditelji od Sam Bankmana odbijaju surađivati sa istražiteljima i da su odlučili istražiteljima otežati priču. Jednostavno ne žele pomoći, ne žele pričati, ne žele surađivati. Ha, slušajte, ima jedna dobra stvar, to sam isto negdje pročitao sad kad netko, kad netko spomene, uh, ako padne Binance kao što je pao FTX. I onda se sad taj narati sve više, uh, sve više je to usađeno ljudima, vidim po raspravama, vidim po Redditu, vidim po Twitteru, ta riječ ako padne Binance kao što je pao, uh, kao što je pao FTX. I onda se ja mislim, čekaj malo, Čekaj malo pa zašto ovi ljudi razmišljaju tako? Međutim, mi do sada nigdje nismo vidjeli informaciju da je CZ sa Binance-a uzeo recimo 50 milijuna dolara. Pa dao ljevičarima, političarima u Americi onako donaciju. Pa je CZ uzeo još 50 milijuna pa dao i desničarima. U Americi da, da, da bude jedan jedan da pomogne jednima i drugima, lagano stotinjak milijuna dolara. Pa zašto ne? Jednima i drugima. Vašeg novca. Vašeg, a vi onda na, na Binance logirate se i vidite tamo brojke neke. Vi mislite da vi imate te kriptovalute, a u biti ih nemate jer ih je on uzeo sa Binance uh, i, i dao sve drugima. Nemamo informaciju, recimo da je. CZ dao svojoj bivšoj e, tamo neko iz srednje škole e, 40 50 100, 200 400 milijuna dolara a onda u ovoj prošle bivšoj par milijardi dolara jel tako? Nemamo informacije da je CZ svojim roditeljima e, na, na otoku tamo nekom kupio vilu od 20 milijuna dolara, pa još jednu od 30 milijuna dolara, pa još jedno od 15 milijuna dolara. Pa nekretnine, pa pokretnine sve od vašeg novca. Nemamo informacije takve. Znači mislim da je glupo stavljati u isti koš Binance i FTX. Možda sutra nešto ispliva, međutim, dok ne ispliva, ja, ja nikad sebi neću dozvoliti da tako uh, razmišljam. Naravno, uvijek je preporuka, sklonite sve sa mjenjašnica. Najvažnija stvar u ovoj godini koju si možete napraviti, najbolja stvar koju možete napraviti za sebe za vašu budućnost u kripto svijetu je da si kupite novčanik. Kupite si novčanik i sklonite sve. Mjenjašnice služe samo da na njima kupite, prodate i da se povučete. Nove vijesti dolaze iz Ripla. Monika Long je nova predsjednica u Riplu. Biti će jako zanimljivo ovo pratiti. Ona nije došla sa neke druge pozicije, iz neke druge kompanije, na nekom natječaju i tako dalje. Ona je znači osoba koja je već bila direktorica u Riplu i sad je samo sa te pozicije napredovala. Ove godine puno toga se predviđa. Mnogi kažu da bi cijela ta parnica možda čak i mogla biti gotova krajem, polo, krajem polovice ove godine. Ako to se sve pretoči na Riplovu stranu, naravno to bi moglo biti jako pozitivno za celo kriptovalentnost. Drugi veljače će izaći te brojke o podizanju kamatnih stopa i tako dalje u Americi i mnogi kažu svi ovi parametri, sve što se dogodilo unutar tjedan, dva, da sve ide na ruku, da ne bude uh, puno podizanja kamatnih stopa, a to znači da bi velika doza optimizma se mogla dogoditi. Međutim, još jedan zanimljiv podatak je sljedeći tjedan u Americi jedne od najvećih kompanija u Americi, znači trebaju izbaciti uh, vani podatke o ostvarenim prihodima, o zaradi i tako dalje vidjeli smo prošli tjedan što se dogodilo, kakav okidač se dogodio kada je obja kad su objavljene brojke. Pazi mene prošli tjedan, mislim da je to čak bilo i ovaj. Sve mi se pomiješalo, nemojte mi zamjeriti. Ovaj, kad su objavljene brojke od, od Elon Muska, znači od Tesle u kojima je se pokazalo da Tesla e, nije prodavao nikakav Bitcoin, da, je, da, kompanija posluje super, odmah doza optimizma. A sada imamo situaciju, znači Apple, Google i Amazon. Tri tri možda najveće kompanije trenutno iz ovoga svijeta, iz ovoga spektra objavit će svoje brojke, tu bi se svašta moglo događati. Vidjeli smo sad što se, što se izdogađalo sve sa Amazonom, ulazak u gaming, ulazak u NFT priču i tako dalje. Jednostavno, ovo su sve parametri koje treba pratiti. Idemo mi dalje, je li tko od vas bio u Finskoj? Ja osobno nisam, međutim, jedan podatak iz Finske me baš razveselio, to ja osobno nisam znao, a možda niste ni vi. Da li ste znali da Finska posjeduje 1981 bitcoin točno tako 1981 bitcoin Finska ima mislim da ove države ovdje sve na Balkanu kad se zbroje da možda nemaju pet komada zajedno i to je pitanje imali itko ikakav Bitcoin, ali dobro, dolje, nešto znam nekad zakačiti po medijima, Crna Gora, oni nešto briju, neki uh, blockchain priču, pa malo ovo, pa malo ono, pa malo stable coin, pa malo svašta se događa, nepovezano, ne mogu uopće shvatiti, iskreno ne trudim se i, i ne pratiti toliko, jer čini mi se nekako sve to neozbiljno, dolje, pa ovaj, i ne pratim, međutim, eto, po, po meni neko ako bi sad trebao naklapati i bacati neke ono izjave, onda mislim ako iko na Balkanu posjeduje pa makar jedan jedini Bitcoin, mislim da bi to najprije mogla biti Crna Gora. Ali vidjet ćemo, vrijeme će pokazati. Idemo mi dalje, Dave the Wave, ne znam da li znate ko je Dave the Wave, on je podijelio jedan jako zanimljiv čart, odmah glava boli od ovih, od ovih projekcija. Po njegovim projekcijama on kaže da je izračunao, iskalkulirao i tako dalje, da će do kraja 2024. godine, pazite, znači mi smo sad u 2023. kaže do kraja 2024. godine Bitcoin inda da ide do 180 tisuća dolara po njegovim projekcijama. Interesantno. A jučer jedna jako zanimljiva najava. Ja sam se osobno zakačio na prvu i mislim da ću definitivno otići na ovaj event. Čim sam vidio ove godine u Pragu, organizira se znači jedna Bitcoin konferencija i ponosno su najavili gosta uživo. Ako imalo pratite kriptovalute i kriptoteme, onda znate ko je ovaj gospodin Michael Saylor i jednostavno mislim da definitivno ovaj ovdje datum da ću se zapisati i da ću sigurno otići na ovu konferenciju. A ja ću se sada vratiti na temu s početka Aptos jer vam želim sad pokazati ovaj podatak koji je pokazao Ran Nojer i pustite sad Aptos. Aptos nije važan, možda i niste u ovom projektu, međutim bitno je da na ovom projektu vidite za projekte koje vi pratite da je ovaj parametar jako, jako važan. Znači, Ran je ovdje podijelio vezano za Aptos kronologiju odključavanja kronologiju odključavanja tokena ljudima koji su usko povezani sa ovim projektom. Znači ovdje je stavio doslovno screenshot kad je, na, u koliko sati, u kojoj minuti, kad je, s kojega, na, koji, na, koju adresu, sve poslano i to sad toliko nije ni važno koliko je meni interesantan ovaj, ovaj drugi podatak. Samo da izađem iz ove slike da otvorim, da otvorim iduću, sad mi je to pobjeglo. Ova ovdje slika, znači samo da malo smanjimo, je, ovo je podatak kakav treba pratiti ne samo na ovom projektu nego na svim projektima kada se kome koliko količina tokena odključava znači što se ovdje radi u jednom trenutku projekt izađe i oni zaključaju veliku količinu tokena drže jako mali supply trpa se lova unutra i logično da cijena ide gore i onda ljudi se opuste, ljudi zaborave, prođe nešto vremena, dolazi fomo, dolazi trpanje na te projekte i jednostavno kako vrijeme odmiče, jednostavno samo se otključava, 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 odključava, a cijena tim projektima je već otišla u nebo i onda ova ekipa koja je mirno čekala sa strane, jednostavno stoje sa strane prate gledaju znaju matematiku i onda kad dođe trenutak kad se njima otključa oni samo prodaju i cijenu sruše dolje projekt ode doslovno do dna inače ovo je bio drugi video danas onaj prvi je za članove tako da ako želite imati pristup svim videima ovdje na kanalu otključati pristup svim videima slobodno se učlanite u ovaj kanal